Mještani Ruštice svojim sumještaninu, nogometašu i hrvatskom branitelju Zvonku Mikolčeviću već 33. godinu zaredom odaju počast memorijalnim nogometnim turnirom kojega organizira lokalni nogometni klub Posavac. Zvonka poznam kao dijete, bio sam tada 10 godina, nažalost nismo doživio to da možemo zaigrati zajedno nogomet, ali mnogo sam tu s njim provao vremena na ovom našem igralištu. Prije samog otvorenja turnira ispred spomen obilježja u centru Ruštice položeni su vijenci poginulim braniteljima iz Domovinskog rata s područja općine Klakar i prvom poginulom branitelju s područja Brodsko-posavske županije Zvonku Mikolčeviću. Moramo se stvarno prisjetiti naših vitezova, mi to kažemo, da mi uvijek kažemo među nama, među našom populacijom braniteljskom, kažemo heroji su po zemlju, a vitezovi su još malo živi, neko šepa, neko ne šepa. Tako da nam je drago i uvijek se odazivamo ovome turniru. I drago nam je doći, pošto je jedna od malobrojnih općina koja je opstala obilježavati i održavati ovakav turnir. Ovakva događanja na ponosu općini Klakar, koja svake godine podržava organizaciju ove manifestacije. Općina, kao i sve do sada, tako i ove godine, staje iza organizacije turnira. Pomažemo u skladu sa svojim mogućnostima, ali uvijek nađemo mogućnost da to bude što više. Ovo je velika organizacija, velik se trud ulaže da se sve ove godine, 33 godine je turnir u organizaciji nogometnog kluba. Nije jednostavno, nije lako, ali evo, klub daje i klub i organizacijski odbor daju puno ulažu napora da se to sve održi. Na dugoj tradiciji i održavanju sjećanja na poginule branitelje, nogometnom klubu Posavac čestitali su Brodsko-posavska županija i grad Slavonski Brod. Nogometnom klubu Posavac zaista sve čestitke, 33 godine uzastopno organizirati ovakav memorialni nogometni turnir Zvonko Mikolčević je velika stvar. A još veća je što su, ovo su najbolje uspomene i sjećanja na borce, heroje koji su s ove mjesne zajednice, ovog mjesnog odbora Ruščica, dali živote za oslobađanje Republike Hrvatske. Malo tko danas uspije ovako nešto organizirati. Ovo je jedan turnir koji je na nivou, koji se organizira 33 godine. Nije ga lako organizirati, ali nogometni klub Posavac iz Ruščice stvarno to uspijeva. Prvi dan turnira rezerviran je za natjecanje mlađih kategorija, limača i mlađih pionira, dok će u sljedeća dva dana snage odmjeriti seniori domaćih klubova iz Slavonije, Marsonija i Vinogorac, te Cibalija i NK Tomislav. Jučer je počeo turnir, znači sa mlađim kategorijama, limači i mlađi pioniri, i oni danas limači razigravaju, znači za treće, odnosno prvo mjesto, dok sutra mlađi pioniri igraju za treće, odnosno prvo mjesto. A danas nam se priključuju standard naše seniorske ekipe, gdje prvu utakmicu otvaraju HNK Cibalija Vinkovci i NK Tomislav Donji Andrijevci. Vjerni sudionici turnira i prijatelji Ruščičkog kluba su i prvoligaši iz Vinkovaca, nogometni klub Cibalija. Uz našu Marsoniju u Brodsku, oni su nam drugi domaćin, kao braća smo, tako da mislim da su jedan ili dva turnira fulali od kad traje turnir, tako da veliko im hvala na ovom što se odazivaju svake godine. Osim dobrog nogometa, za navijače i posjetitelje klub je organizirao i zabavni program. Naravno, moram malo proširiti to da i, što se kaže, i druga populacija i žene, njima baš nije prihvatno samo nogomet. Večeras imamo summer park, tako smo ga nazvali. Uz nogomet domaćini daju veliku pozornost očuvanju uspomene na njihove hrabre sumještane, a to žele nastaviti i svake sljedeće godine.